mu zabrana izložbe Susret na tromeđi. Dešavalo se i ranije da mi imamo problema sa predstavljanjima svojih programa javnosti. Podsjetit ću, prije neku godinu u Petrinji je onemogućen festival na kome festival pjesama Ojkača. Prošle godine u Karlovcu smo bili prisiljeni otkazati skup za manjinske nastavnike koje smo radili u suradnji sa Agencijom za školstvo o Srbima u Drugom svjetskom ratu. U nekim su mjestima proteklih godina zabranjivani nastupi pjevača narodne muzike iz Srbije. Ove godine su našu izložbu Objektiv NDH odbili 6 muzeja i 6 različitih gradova. Osim što je najnovija, zabrana gradonačelnika Bulja izdvaja se i zato što napada same fundamente pravnog poretka ove zemlje. Osporena je, u stvari zabranjena, sloboda umjetničkog izražavanja fotografkinje gospođe Herenčić, preambula i početni članci naših ustava su ovima negirani. Onemogućen je rad naše manjinske samouprave SNV-a jednom proizvoljnom, nezakonitom, prijetećom i diskriminirajućom odlukom. Njom je ujedno onemogućen i program vlade RH koja kroz svoje operativne programa financira ove djelatnosti. Nije pretjerano reći da su poniženi ljudi Galerije Sikerica, da je obezvrijeđen rad te institucije. Podsjećam da se za izložbu znalo mjesecima unaprijed i da fotografije, običaja, nošnji, etnografskog blaga nemaju baš nikakvog zbunjujućeg, upitnog, kamoli negativnog naboja. Zlobna je, manipulativna i prijeteća izjava gradonačelnika Bulja da predsjednik SNV-a drži leđa Aleksandru Vučiću, a isto je takva i njegova izjava o predsjedniku savjeta SNV-a profesoru Joviću. U dobrom je dijelu hrvatskih medija, onima koji nisu narod hajerovi ili bujice, odluka gradonačelnika Bulja dočekana sa čuđenjem i sa osudom. Neki su cjelnika uzimanje zaleta za lokalne izbore, drugi kao nastojanje da se popune pozicije koju je do jučer zauzimao DP, neki su cjelnika kao novi doprinos podvrsti koja se zove ridikulozni nacionalizam. Ma koliko u dobrom smjeru idu i koliko dobronamjerni ovi komentari, bojim se da oni nisu do kraja tačni i da nisu dovoljni. Bojim se da riječi gradonačelnika Bulja i njegova djela tačnije i dalekovidnije ocjenjuje Talijan Antonio Scurati u svojoj knjižici Fašizam i populizam. Scurati kaže da su populisti danas opasniji od neofašista. On tvrdi: politički akteri koji opasnije i dalekosežnije podrivaju temelje demokracije jesu populisti ili suverenisti i ne može ih se svrstati u kategoriju ljevice ili desnice. Politički život oni svode na osjećaje, posebice strah i ogorčenost, koje potom preobražavaju u mržnju, a složenost zbilje demokratskih društava pojednostavljuju i time postižu uspjeh. Oni svjesno ili nesvjesno, kaže Scurati, baštine mehanizme zavođenja masa koje je Benito Mussolini bolje od svih svojim instinktom političke životinje naslutio i prigrlio. Da je našijenac, Scurati bi pisao Bulju, gradonačelniku koji, kako sam kaže, mora voditi računa o osjećajima naroda, ali istovremeno... Koliko ste zadovoljni reakcijom vlade? Vidimo da je jučer reagirala ministrica kulture koja je osudila ovaj postupak, gospodina Bulja. Zadovoljno. Za kulturu Srpskog narodnog vijeća skupa sa svoje dvoje kolega zamišljala ove godine mogućnost susreta u Sinju temeljem svečanog otvorenja izložbe Susret na tromeđi. Izložba je nastala kao dio sada već dugogodišnje suradnje sa autoricom Inijom Herenčić, koja u svom radu inače inklinira ka plesu i tekstilu, i činilo nam se zapravo da neko iz tako jasno urbanog okoliša treba se obreti u nečemu što je ruralni okoliš Strmice, sela kraj Knina, u kojem se od 74. godine odvija sjelo na tromeđi sa vrlo strogim i visokim kriterijima kada je u pitanju čuvanje etnografskog blaga. I naravno da Inija Herenčić već 2023. dala izniman doprinos svojim boravkom tamo i fotografskim
istraživanjem i dokumentiranjem i temeljem kvalitete tih fotografija kolegica Tena Bakšaj je odlučila da možemo ići u susret također jednoj interesantnoj tradicijske kulture, interesantnoj manifestaciji kao što je festival Etno Kamičak u Sinju. I tako su Inija Herenčić i Tena Bakšaj osmislile izložbu Susret na tromeđi. Za Odjel za kulturu Srpskog narodnog vijeća mogućnost da u Sinju otvorimo ovakav nježan i jasan etnografski sadržaj koji nije samo srpski, nego je zavičajnog karaktera i dijeljenog iskustva Srba i Hrvata na tim područjima, je to naravno bilo dragocjeno, to nam se ne dešava gotovo nikada. Ovo što je kolega generalni sekretar ukratko naveo je naše uobičajeno iskustvo da smo odbijeni ili prešućeni, da dugo čekamo odgovore. Međutim, dobrodošlica koju nam je iskazala ravnateljica i kustoskinja galerije Sikirica su bili nešto novo i posebno za nas, osobito zato što Etnofestival Kamičak njeguje suradnju sa srpskim izvođačima tradicijske muzike. I u tome smo zapravo vidjeli sjajnu razmjenu programa. Mi smo zapravo skupa osmislili i mogućnost da srpski izvođači nastupaju u Sinju, ali isto tako i svečanost otvorenja u galeriji koja je svima vama ili većini već poznata po kvalitetnim i umješnim sadržajima. Utoliko nam je doista već prvi veliki šok uslijedio par dana prije prvog zakazanog otvorenja 23. augusta, kada smo zapravo dobili informaciju da se radi o godišnjici važnog datuma iz rata 90-ih koja se vezuje za područje grada Sinja i mi smo u suglasnosti s ravnateljicom prihvatili mogućnost da se otvorenje izložbe pomjeri za nekoliko dana. No nakon, kao što svi znate, po objavi da ćemo izložbu otvoriti 9. septembra smo zapravo putem ravnateljice Modrić dobili informaciju da je izložba zabranjena, a kasnije dobili i pojašnjenje iz drugih institucija da osnivač galerijske ustanove može otkazati sadržaj bez ikakvih posljedica jer se radi o osnivaču, a grad Sinj jeste osnivač galerije Sikirica. Utoliko je to čudno jer je naša izložba i program festivala Etno Kamičak prošao gradska vijeća kao što je na kraju krajeva kao dio programa Odjela za kulturu Srpskog narodnog vijeća odobren od strane Ureda za ljudska prava i prava nacionalnih manjina Vlade Republike Hrvatske te samim tim višestruko verificiran kao nešto što istovremeno zastupa kulturne potrebe i interese srpske manjine u Hrvatskoj, ali radi na razvoju i mogućnosti suradnje ili, kako samo ime izložbe kaže, na susretu, bilo na tromeđi, bilo u Sinju. Iako smo, naravno, kako je to kolega Milošević opisao, osjećamo se višestruko poniženima, ali bih samo za kraj svog dijela istakla da... Više puta spomenuto, ovaj sinjski slučaj nije jedinstven. Nažalost, da pače, očito smo sada u situaciji u kojoj mnogi politički akteri u ovoj zemlji, lokalni i nacionalni, zapravo otvorenu diskriminaciju Srba shvaćaju ne samo kao neku legitimnu mogućnost, nego praktički kao svoju obavezu. I došli smo u situaciju neke vrste bizarnog natjecanja u tome tko će jače i grublje uskratiti Srbima zapravo pravo javnosti. Da navedem nekoliko primjera, samo ove godine vidjeli smo da je iz pozicije državne vlasti moguće sveučilišnoj profesorici, odnosno njezinom projektu, diskreditirati sveučilišnu profesoricu, odnosno njezin projekt, samo na temelju toga što je aktivna pripadnica srpske zajednice. Spomenute zabrane koncerata na temelju porijekla izvođača su već zapravo standard u mnogim dijelovima zemlje ili rutina. Također, podsjetio bih da vrlo često ljudi koji, da tako kažem, nisu baš ljudi od knjige, uzimaju si za pravo da procjenjuju koje su to knjige i novine presrpske u ovoj zemlji da bi trebale biti dostupne hrvatskoj javnosti. Nakon ovog svega što se događalo zadnjih dana vezano u Sinj, zvuči gotovo ironično da su donedavno nacionalistički političari u Hrvatskoj tvrdili da nacionalne manjine treba svesti samo na folklor, a sada vidimo situaciju u kojoj čak i fotografija folklora izaziva ovakve ispade bijesa i mržnje.
Naravno, sinjski gradonačelnik i njegovi brojni istomišljenici uvijek nastoje svoju diskriminaciju u suštini na nacionalnoj osnovi, sakriti iza tvrdnje da se tobože radi samo o političkoj diskriminaciji, i to diskriminaciji izabranog tijela manjinske samouprave u Hrvatskoj, odnosno Srpskog nacionalnog narodnog vijeća. Trik je naravno u tome da Srbi nemaju drugih institucija u Hrvatskoj osim onih koji su se sami izabrali, a bomeni Hrvatska nema drugih institucija koje bi bile spremne baviti sa srpskim temama osim istih tih manjinskih institucija, odnosno institucija manjinske samouprave. Na neki način možda možemo čak i reći da su Srbi kao vidljiva zajednica istim ili sličnim ovakvim izljevima mržnje, kakvi sad izlaze iz bulja, zapravo prvo uklonjeni iz državnih i javnih institucija, da bi im se sad po novom zabranjivalo čak i da se bave same sobom. I znamo i vjerujemo da se mnogi u ovoj zemlji tješe time da je ovo zapravo samo neki srpski problem i da se ne tiče ostatka stanovništva, ali duboko vjerujemo da to nije tako. To koliko je hrvatsko društvo spremno prihvatiti javnost svoje najveće i najvidljivije manjine zapravo puno govori o tome, o karakteru tog hrvatskog društva općenito. I zato nam je drago da je barem ovog puta nismo bili jedini koji o ovom pričamo i možemo se samo nadati da će to tako ostati u budućnosti.